situacija policijskih službenika, sudaca, sudskih službenika, DORH-a, radi li Hrvatska na implementaciji Istanbulske konvencije dovoljno i je li u idućoj prigodi da izradimo da nam prema sve što nam je naučeno? Država ne radi dovoljno. Na neki način je provedba Istanbulske konvencije i svjetonazorsko pitanje. Ne treba od toga bježati, ali mislim da je problem puno dublji. Naime, nasilje nad ženama je samo ogledalo društva. U tom društvu se nasilje vrlo često tolerira, dapače, nasilnici su vrlo često od tog istog društva honorirani. Strahovito puno ovisi i o pravosuđu. O tome je govorio predsjednik Vrhovnog suda Radovan Dobronić i kada je predstavljao svoj program, ali govori o tome i u svojim izvješćima. Penalna politika sudova je poprilično blaga. Vrlo često se na pogrešan način interpretiraju otegotne i olakotne okolnosti. Sjetimo se da u olakotnima se vrlo često nađe to da je netko bio zaslužan u obrani za vrijeme Domovinskog rata, ali također postoji nedostaci u zakonima. Tužno je da je predsjednik Vrhovnog suda opisao što to u zakonima treba mijenjati. Primjerice, neki podaci se protekom vremena brišu iz kaznene evidencije i onda ne utječu na to da se može izreći stroža kazna. To se do sada promijenilo nije. Bilo je dovoljno vremena, ali nije bilo dovoljno političke volje. No mislim da, pored ovih institucionalnih i zakonskih stvari i drugačije reakcije pravosuđa, treba raditi na edukaciji čitavog društva. Mislim da u tom smislu i ove klečavce na trgu na neki način treba opomenuti. Kažu neki da je to manifest vjere, no ja mislim da to nije manifest vjere, nego manifest pokazivanja nečijih shvaćanja što je i gdje je uloga žene u društvu. Negdje kod kuće, kod zatvorenih vrata, kao podređena. I upravo su to one situacije u kojima vrlo često i dolazi do nekih nasilničkih ponašanja. Držite to u svoja četiri zida, pa onda, kako je to rekla jedna ministrica, onda je to vaša privatna stvar, a ne problem svih nas.